Hvala vam što ste se odazvali pozivu na tiskovnu konferenciju Hrvatskih suverenista, na kojoj smo željeli upozoriti na jednu činjenicu, a to je da smo temeljem popisa stanovništva svi spoznali tu razinu demografske devastacije i nekako se olako prešlo preko toga. Čini nam se da su vladajući ne samo u Banskim dvorima, nego i na Pantovčaku. Jednostavno, taj podatak koji govori da Hrvatska je u 10 godina izgubila 400.000 stanovnika, pokušali marginalizirati, minimizirati i olako su prešli preko toga. Konstatirali smo da nas je manje, ali ne vidimo da se išta rješava po tom pitanju i da ima nekakvih pomaka. Stoga želim da ću danas, ja kao predsjednica Odbora za obitelj, mlade i sport, sam sazvala tematsku sjednicu na kojoj će govoriti naši ugledni demografi, profesor Tado Jurić, profesor Stjepan Šterc, profesor Ante Rončić, koji će ukazati na ekonomski aspekt i ono što će nam se dogoditi i u mirovinskom sustavu i općenito ukoliko nešto ne krenemo poduzimati po pitanju demografske revitalizacije. Ono što je ključno u cijeloj priči, to je da ovim tempom Hrvatska će pasti na ispod 3 miliona stanovnika i to relativno brže nego što su to i projekcije i Eurostata i nekih drugih evropskih institucija. Pozvana je i državna tajnica gospođa Josić, koja će također biti jedan od uvodničara. Ono što smatramo da je nužno, to je odmah početi sa aktivnostima, najprije formirati znanstveni savjet, vratiti Ministarstvo demografije i pokušati uistinu osmisliti mjere koje će raditi ne samo na demografskoj obnovi i poticanju ovdje u Hrvatskoj, nego isto tako poticanju povratka stanovništva i kroz poreznu politiku i kroz, znači, mi se uvijek uhvatimo nekakvih rodiljnih naknada, to je samo vrh ledene sante i mislimo da treba osmisliti jednu strategiju koja će biti cjelovita. Ukoliko to vlada i dalje krene nekako stavljati po strani, mi ćemo kao Hrvatski suverenisti izaći sa našim prijedlogom mjera za demografsku revitalizaciju Hrvatske, s tim da je ova tematska sjednica samo početak. Nastavljamo raditi na tome, nećemo odustati od toga i smatramo da je to pitanje opstanka, jer povijest je prepuna primjera u kojima su narodi nestajali. Nemojmo se zavaravati, ovo je tema svih tema koja se ne smije stavljati u zapečak i s njom se vladajući trebaju ozbiljno pozabaviti. Hvala.